U Federaciji Bosne i Hercegovine brojnim aktivnostima obilježit će 15. februar, Međunarodni dan djece oboljele i liječene od raka. Za 26. april u Sarajevu je najavljeno otvaranje prve roditeljske kuće. U našoj zemlji godišnje oboli između 50 i 60 djece. Optimizam ulijevaju podaci da je stopa izlječenja oko 80%, što ruši predrasude o raku kao neizlječivoj bolesti. Ja sam zaista sretan i ponosan sa rezultatima u zadnjih 15 godina, gdje imamo slovom i brojem preko 500 izliječene djece, govorim izliječene djece, znači čije liječenje trajalo 5 i više godina. Jedan od najvećih nedostataka je nepostojanje adekvatne institucije za zbrinjavanje djece i njihovih roditelja. Prva roditeljska kuća u našoj zemlji uskoro će primiti prve pacijente i njihove roditelje. Ja moram da kažem da ćemo mi u aprilu, 26. aprila, svečano otvoriti roditeljsku kuću i da će naša dječica i roditelji imati svoj drugi dom. Naša misija je pomoći djeci i njihovim roditeljima u teškim trenucima tokom liječenja malignih oboljenja, koje traje jako dugo, kao što znate, od 6 mjeseci do 2 godine traje aktivno liječenje, a 5 godina praćenje nakon izlječenja. Kazano je da se oboljela djeca suočavaju sa problemima prihvatanja u društvu, što se ne bi smjelo dešavati. Tradicionalno podršku oboljelima, ali i samoj pedijatrijskoj klinici, pruža kompanija Violeta, iz koje su najmlađi obradovali prigodnim paketićima, a klinici uručili higijenske proizvode. Poslovni odbor BHRT-a donio je zaključak da će u roku koji je odredilo ministarstvo